Kršćanstvo je dramski zahvat u ljudsko srce. Gospodin govori vrlo glasno. Ja to ne mogu definirati. Ja barem nemam osjećaj da moram sve saznati. Ne razumijem kako ljudi mogu živjeti bez vjere. Prije svega moramo ljudima svjedočiti svojim životom. Ne znam bi ja mogla živjeti da ne vjerujem. Mislim da bi umrla i da bi se raspadao. Jer bolje Bog od nas zna šta je za naše dobro. I molim Boga da mi da snage, da me održi, da mi taj dar nikad ne oduzme. On naprosto ne odustaje od nje. Zapravo cijeli moj život je stvar nekakve te Božje providnosti. Nas je stvorio, dakle, da njemu pomažemo da stvaramo jedan bolji svijet. Najljepše u vjeri i najteže u vjeri je biti vjera sama. Ako nema križa i ako ga ne nosimo, pa kako će sad to sve biti tako idealno i divno? Isus mi je spasio život i moj se život potpuno promijenio. Ja vjerujem. Dobar vam dan. Počinje novi Zašto vjerujem i hvaljen Isus i Marija. U 443. izdanju ove HKR-ove emisije u zadnjoj suboti u mjesecu siječnju ugostit ćemo akademsku kiparicu Dijanu Ivu Sesartić. Bože, stavi mi u usta teški kamen mudrosti da progovorim samo kad je tvoja volja. Ili blaga i ponizna srca učini srce moje po srcu. Ta blagost i poniznost nam je toliko potrebna. Tako da od situacije do situacije imam potrebu moliti nešto drugo. A Bibliju otvaram svakodnevno i ne znam jel se to može uopće iscrpiti, jel se to uopće može obuhvatiti. Kako živu vjeru pronaći? Zašto je najdivniji trenutak otkriće Božje ljubavi? Kako svjedočiti agresivnim nevjernicima, kako je mudrost otkrila u knjizi Sirahovoj. Kada je doživjela zrak u Božje milosti, kako je nadvladala strašnu krizu vjere, zašto ne voli biti od ovoga svijeta. Zbog čega Isusa uspoređuje s čipom, mora li njezin rad biti isključivo sakralan da bi bio i Gospodinov, zašto je starijima lakše oprostiti bližnjemu. Ja sam zahvalna Bogu samo zato što on postoji. Ne znam šta bi drugo rekla, jer imam osjećaj da bez njega ništa ne bi funkcioniralo u mom životu. Na darovima koje mi je dao, neki put se s njim svađam i smatram da mi ih je dao kao pokoru tešku na ovom svijetu. Jer svoje kiparstvo i taj svoj poziv umjetnika koji moram živjeti, jer kipi u meni, vrlo samozatajno, vrlo radišno. Često znam reći, pa zar si mi baš takvu pokoru morao dati. Ali jednostavno, jedino sam mu zahvalna zato što postoji. Eto, što imamo gdje glavu nasloniti i utjehu, istinsku utjehu naći. Ono što je meni pomoglo da pronađem tu svoju unutarnju uronjenost u vjeru bila je jedna mala vizualizacija stvari. Pojašnjavam nam, a to je da sam pokušala sve skinuti sa sebe i sve maknuti od sebe od toga. Otkuda sam, tko je sve ispred mene i iza mene u obitelji, poslu, pa do ljudi koji me okružuju. To je jedno ogoljavanje sebe vizualno, to je vrlo teško, to su recimo te jedne kontemplativne, meditativne stvari, ali koje čovjeku pomognu u ključnim teškim problemima. Čisto se navezujemo na puno toga, imamo strahove prema budućnosti, sad pogotovo u ovo vrijeme, ovrhe, bankovni računi, Mislim da kad sve to otpustimo i kad nađemo sebe kao beskrajno ljubljeno biće stvoreno od tog prekrasnog Boga, da moramo imati tu dimenziju ja sam dijete Božje. I kad sam usidren u Kristu, niko mi ništa ne može na ovom svijetu. Dobro se sjeća djetinjih dana kada je okružena obitelji proživljavala svoje prve blagdane i vjeru, za koju mora danas reći da je više bila prožeta jednom tradicionalnošću, pa je sve to već i kao mala nastavljala pod jedan upitnik. Tada sam nekako u nekoj zrelijoj dobi počela više čitati knjige o svecima, o ljudima koji su tragali za tom putu ka Bogu, hodočastili u svom životu, u svom srcu, i onda sam shvatila da ja moram sama jednostavno otvoriti svoje srce i tu vjeru, živu vjeru pronaći. I možda mogu reći da mi nitko nije usadio, nego jednostavno to je bilo da Bog prvo nas nađe i tada se ta vjera otvara. Vidjela sam i svi tih knjiga, životopisa svetaca, sve sam to čitala, ali sam kao inače vrlo jak kreativac, individualac, cijelo vrijeme imala potrebu naći gdje je to moje, gdje je taj moj odnos s Bogom. Sve te molitve, krunice o drugima kojim sam vidjela prekrasne članove svojih obitelji koji su bili gotovo kao apostoli, posvećeni životu ljudi, sebe darju. Sve sam to promatrala, ali ja sam taj izvor željela naći sama. Mogu reći da je to bio širok spektar ljudi, ali jedino
mislim da pravu istinsku vjeru Bog može usaditi u nas. I kad se zbio taj trenutak? Taj trenutak se zbio na prvoj godini mog studija kada sam otišla u Sarajevo. Imala sam doslovno jednu zraku Božje milosti koja me otvorila prema Bibliji, koja mi je ja sam tu, ja jesam i sad ćemo krenuti na put. Ja sam taj trag Božje svjetlosti u sebi imala. Znam da je bilo vrlo neobičan, doslovno sam u grču kleknula u jednoj molitvi i osjetila da sve u meni gori i tada se to počelo događati. Jeli? Odjednom sam silno željela čitati sve više Bibliju, otkrivati taj svoj vlastiti odnos s Bogom, što on meni govori, što jednostavno ja njemu značim, kako sam stvorena. Na 1000 pitanja sam željela odgovoriti, ali to hodočastim još i danas. O prvoj krizi i prvom dubokom zadiranju Dijana Iva Sesatić se prisjeća da je prvi put uistinu bilo teško kada se iz rodnoga Zagreba udajom preselila u Dalmaciju. U nove obitelji susrela se s konkretnim Božjim zapovjedima i najstrašnija je spoznaja bila da mora ljubiti neprijatelja. To mi je bila strašna kriza vjere. Ja sam jednostavno smatrala da ja to ispuniti ne mogu i da tu padam i gotovo više niti na ispovjed ne smijem ići jer ispovjedam uvijek isto. Ali nadvladala sam to isto jednom Božjom providnošću. Sam duboko kopala, grebala po sebi, po svojoj koži, po kostima. Željela sam shvatiti što je Bog time želio reći, okreni drugi obraz, oprosti, moli za svoje neprijatelje. Shvatila sam da to prije svega sav taj čin praštanja, dakle šta me ta kriza donijela, da shvatim da je to sve najprije radi nas samih. Jer Bog nas toliko voli da kad on nešto kaže da on jako dobro zna koliko je to ljekovito i dobro za nas. Ali meni je trebalo toliko duboka kriza u tome, jer ja sam imala svaki dan susrete s ljudima koji me uopće nisu voljeli. To je jednostavno tako, drugačiji smo. Ja danas i tu različitost apsolutno poštujem i respektiram, ali sjećam se da su to znači bile neke moje 30. kad sam ja udajan došla u novu obitelj i kad je odjednom meni sva vjera htjela past u vodu, ali ja to nisam dala. Prema mišljenju HKR-ove sugovornice, najljepša u vjeri bila bi providnost, zrake svjetlosti koje nam otkrivaju ljepotu Boga. Toliko puta se u to uvjerila kada Gospodin tako nježno i tako suptilno pokazuje da i nismo baš u pravu. Ja mislim da taj trenutak otkrića te Božje ljubavi, da je to nešto najdivnije, najljepše. Meni je to uvijek bilo, ja sam se toliko radovala da sam zapravo shvatila da je ta radost najveća baština i nešto najljepše kad otkrimo Božju ljubav. U svakom trenutku u kojem ju zapravo onako moramo malo sebe stišati, malo stati, malo svoju tu neku bahatost, oholost, želje, sve to polako stišati i onda kad vidimo tu ljepotu, to je takva nepresušna radost. I ja se tome stalno radujem. A najteže? Ja nisam još to najteže jer sam nekako udahnula u sebe tu jednu nepresušnu radost i vjeru. Nisam još naišla na to nešto strašno, da bi me nešto zamračilo, da ne bi taj tračak svjetlosti vidjela. Beskrajno vjerujem u Boga. Imam jednu strašnu vjeru u Božju providnost koja mi jednostavno ne da nešto teško gledam kao teško. Ja samo to gledam kao jedan izazov. Na pitanje boji li se Boga uzvraća, kako s obzirom da je u zadnje vrijeme u velikim poslovima njezina redovita molitva obično svakodnevno čitanje Biblije i događalo je se da je stalno otvarala knjigu Sirahovu u kojoj on govori o strahu Gospodnjem. I zapravo tu sam tek tada otkrila gdje on prekrasno govori da je zapravo strah Gospodnji početak svake mudrosti, da je on vijenac svake mudrosti, da je on sva slava i hvala, da je ona sva radost i naša baština. Ja to sebi nisam tako kroz svoj taj život u vjeri objašnjavala, ali sam ga uvijek duboko u sebi imala u vrlo konkretnim situacijama. Jer još kao djeca znamo da su nam naši stari uvijek govorili kad nekoga sretneš, ako mu možeš pomoći, učini mu dobro, ako ne, otpusti ga u miru, u Božjem i blagoslovu. Dakle, taj strah Božji, to je nešto što najviše ljubim u sebi. Mislim da je to nešto prekrasno, jer zapravo slušajući Božje zapovjedi i znajući da ako ih svjesno prekršimo, da smo toliko narušili svoj život, da ja to prvo iz straha da to uopće učinim za sebe, jednostavno ne možeš učiniti, a drugo, te zapovjedi zapravo one te čuvaju i od tebe, a čuvaju i tebe prema drugima da bi uopće mogao učiniti nekome zlo. Mislim da je strah Gospodnji nešto najljepše što čovjek može proniknuti.
A s obzirom da je u pokušajima pronalaženja Božje slike sve propalo, pitala se zašto je to tako i naravno, opet je počela istraživati te na to ipak uspjela dobiti odgovor. Pronašla ga je vrlo brzo i vrlo lako. Zapravo jedinu njegovu sliku, onu duhovnu, možemo pronaći kada promatramo stvoriteljeva djela i na koji način sve što je on stvorio funkcionira. Sjećam se da sam promišljala i zašto Mojsije se bojao Boga, zašto nije mogao pogledati u njega, a kaže da je Bog njega gledao licem u lice. Onda sam se pitala kako su sad tu ti odnosi, karakteri tih koji koga gledao, zašto nije mogao. Ne može se Boga sagledati i ja tu sliku niti ne tražim. Svaki dan ju pronalazim iz početka. Zašto bi nešto što stvorim rušila da bi vidjela još nešto ljepše? I dakle, ona je nešto, kao kad kažemo, samo mijenja, stalna jeste. Dakle, u toj ogromnoj ljepoti uživam. Znam da sam na jednim vratnicama imala zadatak prikazati Krista i da sam jedno 5-6 puta rušila taj portret, nisam ga uopće mogla dovršiti i na kraju sam shvatila i čak i onu Kristovu rečenicu kad je rekao tko je vidio mene, vidio je Oca, da zapravo mi ne znamo niti kako je, jel ti opis Isusa isto ne postoje, samo nešto malo znamo da nekakve vanjske ljepote nije imao, jel? Dakle, ta unutarnja ljepota, ona se otkriva doista gotovo nevidljivim stvarima. Tako da ne zamišljam neku sliku Boga. U svojoj pak molitvi ova akademska kiparica također se služi jako puno Biblijom. Psalme voli čitati i nema omiljeni svetopisamski citat iz jednostavnog razloga, što se svaki dan iznova divi svemu na što naiđe, kao i da je to prvi put pročitala i kao da je tog trenutka ono tu baš za nju. I to je jedno neiscrpno vrelo, ja ne mogu uopće pojmiti, ja svaki dan čitam i svaki put kad otvorim iznova se radujem i pitam se otkud sad to meni. Dakle, meni je svaki dan ta Biblija radost, iznenađenje, a jedno dugi period sam imala praksu moliti male strelovite molitvice i znam da sam u jednom periodu bila u jednom projektu gdje smo strašno puno svi govorili i bili smo dosta oštri i grubi i onda sam iz tog perioda izvukla jednu strelovitu molitvu koju i dan danas često znam onako samo sebi reći, a to je ono, Bože, stavi mi u usta teški kamen mudrosti da progovorim samo kad je tvoja volja. Ili blaga i ponizna srca učini srce moje po srcu. Ta blagost i poniznost nam je toliko potrebna. Tako da od situacije do situacije imam potrebu moliti nešto drugo. A Bibliju otvaram svakodnevno i ne znam jel se to može uopće iscrpiti, jel se to uopće može obuhvatiti. Nakon dugog istraživanja i posebno iščitavanja života svetaca, priznaje da bi najradije svoju vjeru Isusa Krista voljela svjedočiti nekim svojim putem, a to je put za koji je shvatila da ne treba ništa posebno raditi nego živjeti. Sa svim onim karakteristikama i sa svim onim što mi u Bogu jesmo uronjeni. Tu dolazi do izražaja sve one karakteristike čovjeka koji se razlikuje od onog čovjeka koji nije u Bogu. One su svakodnevne. I ako u tim svakodnevnim malim situacijama mi ne postupamo, bez da vičemo Bog je rekao ovo, Bog je rekao ono, dakle postupamo po zakonima Božjim, onda ne možemo nikakvim riječima, nikakvim formama svjedočiti Boga. U malim situacijama, evo, ja sad dok trčim i trebam biti strpljiva sa još 10 ljudi oko sebe, onda se sjetim Božjih riječi, da strpljen uvijek taj korak duže u radosti doživi. Dakle, svakodnevne male stvari, svaki naš pokret, želja koja nas u suživotu s ljudima čini čovjekom, Božjim čovjekom, mora se pokazati na malim sitnim stvarima, na svakodnevnim stvarima. Nakon glazbene pauze Dijana Iva Sesartić će nam dalje reći: mora li njezin rad biti isključivo sakralan da bi bio Gospodinov? Zašto ne voli biti od ovoga svijeta? Kako svjedočiti agresivnim nevjernicima? Sve mogu u Isusu Kristu koji mi daje snagu. Da dolazi dan blagoslovljen s neba, ja vjerujem. I da tvoje će ruke moje taknuti čelo, ja vjerujem. U sva slomljena srca uličeš nadu, osjećamo svi. Nikad bliži nam nisi, Isuse, bi
daruješ nam mir. Vjerujem, vjerujem, ja vjerujem, vjerujem, ja vjerujem. Dolazi milost ko car sa neba, ja vjerujem. Vidim ti svjetlo, vidim ti lice, ja vjerujem. U sve tužne duše uličeš vjeru, čekamo to svi. Nikad bliži nam nisi, Isuse bio, daruješ nam mir. Vjerujem, vjerujem, ja vjerujem, vjerujem, ja vjerujem. Kad izgubim vjeru, ti si mi blizu. Kad klekne mi duša, daješ mi mir. Vjerujem, vjerujem, ja vjerujem, vjerujem, ja Bog u kojeg ja vjerujem, to je Bog ljubavi, to je Bog dobrote, to je Bog koji daje ljudima šansu. Vjera je stvarno milost koja je čovjeku dana. Bez njega nema ni više ni lijepih ni loših trenutaka, ne možeš bez njega proći. Ja vjerujem da on postoji, ja stvarno vjerujem. I u tom smislu nije mi svejedno. Srce mora biti čisto, srce mora biti puno ljubavi i tad Isus iscijeljuje. Ovo je Hrvatski katolički radio, emisija Zašto vjerujem. Naša je sugovornica akademska kiparica Dijana Iva Sesartić. Beskrajno vjerujem u Boga. Imam jednu strašnu vjeru u Božju providnost koja mi jednostavno ne da nešto teško gledam kao teško. Ja samo to gledam kao jedan izazov. Nakon dugo godina s puno mojih zabluda napravila sam jedan, rekla bih, vrlo konkretan rez. Rekla je o prožimanju svoga poziva i vjere, jer s obzirom da definitivno sve što stvaram crpim iz vjere i svog života u vjeri, jedno vrijeme sam mislila da to mora biti vidljivo unutar tog sakralnog, unutar tog ikonografskog, da je to jedini put gdje ja mogu zapravo konkretno svoju vjeru, svoju katoličku vjeru izražavati. Međutim, tada sam radeći dosta puno gospe, svetačkih likova, nekih prizora božićnih, ja sam se zapravo vidjela da je to nešto sasvim, što se mene tiče, jako neprihvatljivo, jer sam doživjela to da moje radove ljudi percipiraju i stvaraju idolopoklonstvo. I to me je pred Bogom doslovno dovelo u situaciju da sam se pitala je li ja stvaram kumire
Jednu gospu sam radila za jednu crkvu i shvatila sam da ti ljudi, osim što kite zlatom, tu gospu još i kleče non stop ispred nje, i u jednom trenutku mi je samo prošlo kroz glavu da sam se pitala, pa jesam li ja sad napravila nešto čemu se ljudi krivo klanjaju. Moramo se klanjati u duhu i u istini, a ne skulpturama i kipovima. Mene je to u jednom trenutku, ne bih rekla, osvijestilo, ali me je strašno potreslo, jer ja nisam htjela stvarati tu, kako ju je nazvala, idolopokloničku konfekciju, priznaje naša sugovornica te nastavlja. A dogodilo se da bez obzira što je to bilo umjetnički odrađeno s moje strane, jednako su se prema njoj odnosili kao i sa svim onim što iz bele arte donesu. Nažalost, vjera obiluje time. I tada sam odlučila da ću iz svoje svakodnevne vjere upravo graditi onaj duhovni sadržaj, onom likovnošću koja će meni tada biti jednostavno idejno posložena. Znači, uopće više te svetačke likove, sve to skupa. Ja mislim da je možda bolje taj njihov sadržaj njihovog puta znati likovno prikazati u nekakvoj kiparskoj kompoziciji, u instalaciji, u bilo kakvoj likovnoj interpretaciji, nego li prikazivati njihove likove. Događa se i to vidim i to smatram da to nije dobro. Je li ima neki svetac ili svetica koga ste onako izabrali za sebe, da kažem? Ja sam strašno voljela malu Terezicu. Ona mi je onako bila netko ko me skoro dovukao preko praga samostana. Željela sam biti karmeličanka i mislila sam da svi ti ideali su nešto što je stvoreno za mene, da to mogu živjeti. Međutim, nekako to majčinstvo nisam mogla preći preko toga. Ali recimo ta karmeličanska duhovnost koja je vrlo kontemplativna, koja je dosta skrivena, samozatajna, to je nešto što i ja jako volim. Ne volim biti od ovoga svijeta, onda samim time znači da niti moram u njemu biti prisutna. To što su moji radovi prisutni, to je jednostavno tako jer Bog mi je taj talenat dao, jel? Ali ja nekako volim tu svoju tišinu u ateljeu, tu neprisutnost u ovom svijetu. To mi je nešto što mi je nekako ključno u mom radu, a mislim da ta djela u kojima prije svega pronosim slavu Božju i u svom životu i u životu svih tih svetaca, ljudi, mog okruženja, naše povijesti, da je ona najvažnija. A ja vam čak niti ne potpisujem svoje radove, koliko uopće ne želim da ja budem prisutna tu. Ipak, jer je imala priliku jako često susresti se i s nevjernicima u svome okruženju, voljela bi kada bi im mogla još više posvjedočiti. Bili su vrlo grubi, međutim ona u takvim trenucima pokušava biti nježna i stamena u istini i svjetlosti, svjedočiti tu ljubav i svjetlo Kristovo u sebi. Nikada naravno ne nasačući na njih, ali im ne dozvoljavajući vrlo argumentirano i braneći vrlo znalački svoju vjeru. Ako me pitaju, ja kažem, ako ne, otpustim ih jednostavno, jer teško je ljudima koji nemaju duha svetoga i koji uopće se njemu ne otvaraju. Njima je zapravo kada vi iznosite razloge svoje vjere, to često puta nažalost bude kao bacanje viserja pred svinje. I onda treba zapravo tu mjeru, ja ju nastojim da malo 3 koraka unazad, da zapravo procijenim. Kaže da mudar čovjek zna mjeru svoju, ali i tuđu. Pokušavam procijeniti mjeru sugovornika. Ako vidim da nije uopće moguće niti malo naći imalo plodnog tla, da makar najjednostavniju riječ prihvate, već je samo očit taj nagli nasrtaj na mene, onda jednostavno ne želim bacati Krista pred takve ljude koji zapravo su svoje srce zatvorili, već su vrlo jasni kome pripadaju, jel? Nekako nastojim napraviti 2 koraka unazad, malo ovako sa strane i pogledati što mogu i da mogu svjedočiti. Mislim da je u današnjem vremenu to jako važno, malo imati širi onako pogled, širokokutni pogled i vidjeti zapravo gdje je u kontekstu tog svjedočenja to uopće moguće i da li uopće taj čovjek radi toga tu stoji ispred nas. Jer ta provokacija koju ja često susrećem ima jedini cilj, sve što je nama sveto, sve što je nama važno, sve što je nama temeljno, oni bi to lipo bacili na pod i pogazili, pomeli, ali ja to ne dam. Kada sam krenula na to svoje hodočašće prema Kristu, neprestano ga doživljavam da mogu vrlo blisko sjesti pored njega, dosta dugo i boraviti u toj prisutnosti, a da uopće ništa ne tražim i ništa ne kažem, osim naravno zahvaliti.
I svaki dan zahvaljujem jer znam koliko smo slabi, koliko smo nemoćni, koliko smo stvarno jadni. Toliko se ovo tjelesno u nama bori protiv duhovnog da ja jednostavno sam gotova uvjerena, ali i nebeski sretna što Krista imamo. Ja njega stalno nosim. Mislim, ja ne mogu uopće zamisliti da sad ja moram neku posebnu situaciju napraviti za sebe u kojoj ću ja sad doći ispred njega. On je stalno prisutan. Ja njega cijelo vrijeme nosim sa sobom. U svakoj sekundi s njim razgovaram. To je jedna konstantna prisutnost, vrlo svjesna i vrlo očita. Ja ju doslovno očito nosim i osjećam u sebi i konstantno komuniciram u svemu. Što god me snađe, ja sam svjesna da je on tu i da konstantno komuniciramo i da smo, ne znam, ne mogu ništa sakriti u tom kontekstu. Nekako si to pokušavam slikovito objasniti kao neki čip koji zapravo stoji u meni, koji je povezan s njime i u svakoj sekundi on može očitavati tu sliku moga stanja, mojih misli, mojih govora. Ništa se ne može sakriti. Tako da ja nemam nekakvu distancu. Aha, sad sam bila tu netko drugi van Boga, pa ću sad sjest, pa ću se ja sad skoncentrirati. Ja to nemam. Meni je svaki trenutak doslovno molitva, i osjećam da ne postoji trenutak u kojem ja nisam s njim, pa čak niti kad spavam. Dotakli smo i temu oprosta. Dijana Iva Sesartić posvješćuje da joj je nakon spomenuta krize koju je prebrodila danas vrlo lako oprostiti drugome jer je svjesna koje i kolike sve slabosti nosimo. Nasuprot mladosti koja je isključiva, radikalna, brzo se raskida, no s vremenom ipak shvatiš koliko je čovjek ranjiv. Što naravno nije vidljivo mojim prostim okom. I ta nježnost koju Bog ima prema nama, shvatila sam da ako želim živjeti slično Kristu, ako želim da moje srce bude blago i ponizno i da ja moram tu nježnost prema čovjeku, jer on nama beskrajno prašta, a tko sam ja da sudim? On nama beskrajno prašta i zato meni je to jednostavno, uvijek kažem i kad vidim da je nešto krivo, kad vidim da je nešto stvarno katastrofa, ja kažem ja nisam tu da ti sudim, ali mogu biti tu uz tebe, mogu razumjeti, jednostavno ne osjećam niti trunke više u sebi potrebe za suditi bilo kome. Praštanje je moje, do zadnje moje snage koju imam. Mislim da treba osuditi grijeha, pomoć čovjeku i da to maksimalno nastojim provoditi u svom svakodnevnom životu. Zašto? Susrećem se jako puno s ljudima koji uopće Krista ne žive, koji ga žive onako formalno. Kad im treba, onda je tu. Kad im ne treba, sa strane je. I usta su im puna Krista, već u sljedećem trenutku, kad im treba nešto za ovaj svijet, vrlo će ga lako zatomiti. Posvješćuje sugovornica uz konstataciju da nažalost ima jako puno kolega koji tako žive. I onda sam jednostavno shvatila da ne smijem osuđivati, ali imam jedan trenutak kad svoje kažem, izrečem što imam u tom kontekstu i idemo dalje. Nema niti onoga, ja sad s vama više neću, jer zapravo treba hoditi dalje s takvim ljudima. Treba im otvarati pogled svojim vlastitim primjerom da možda oni poprave svoje, da možda ja u njima vidim razlog zašto je to tako, pa možda mogu nekako, nisam sklona pomagati nekome ako me ne traži pomoć, jer znam da su tu putevi poplaćani do... Dakle, to je jednostavno je nešto što suptilno treba osluškivati, jer uvijek se vodim time da je čovjekov život svijetu nalik, da smo toliko ranjeni, toliki željni ljubavi, da imamo takav vapaj za ljubavlju i da jednostavno nam cijeli život prođe tražeći tu mrvicu nježnosti i ljubavi. Mnogima se čini da je to prema Bogu predaleko, pa krenu samo prema drugom čovjeku, a tu tek nalaze na zatvorena srca, otvrdla srca, a to je nešto strašno. Niti slučajno ne osuđujem. Mogu reći onako kako je, ali ne osuđujem. Nemojte se brinuti, sve svoje položite u ruke Kristove i pokušajte uroniti i predati sve njemu u ruke. Nekako bi to voljela da ljudi nekako u današnje vrijeme se još više okrenu Kristu na jedan takav način. Ne da mole daj mi Bože ovo, daj mi ono, nego da sebe ogole od svega i kažu evo Kriste, ja ti pripadam, ja sam tvoje dijete Bože, i da to bude ono što će nas držati. Slušali smo Zašto vjeruje, akademska kiperica Dijana Iva Sesartić. S njom je razgovarala Zdravka Andrijašević. Beskrajno vjerujem u Boga. Imam jednu strašnu vjeru u Božju providnost koja mi jednostavno ne da nešto teško gledam kao teško. Ja samo to gledam kao jedan izazov.
Kako živu vjeru pronaći, a svjedočiti agresivnim nevjernicima ili nadvladati strašnu krizu vjere? Odgovore i čitav razgovor naći ćete u snimci koja će uskoro biti dostupna na mrežnim stranicama Hrvatskog katoličkog radija u arhivi emisija. Budite kreativni u svome životu i svojoj vjeri, a dopustite i kreatoru svega da vam u tome pomogne. Poštovani slušatelji, budite s nama i sljedeće subote u 10 sati kada ćemo ugostiti predsjednicu Hrvatskog pokreta za život Katrinu Kovačević. Na kraju primite još pozdrave od dežurnog uredništva emisije Zašto vjerujem, programske realizatorice Eve Leš, tekst je čitala Sonja Kuzmić, novinarke Zdravke Andrijašević i urednika Ante Novaka. Adeum qui letificat juventutem meam quia stojas deus fortitudo mea quarem repulisti. Ja to znam, ali u stvari ne znam, mora bi razmišljati duboko šta to znači. To bi i ja volio znati. Zašto vjerujem? Ja vjerujem zato što je to moje opredjeljenje. Pa vjerujem zato što je život s Bogom nešto prirodno. Ja ne vjerujem, nego ja znam. Kad prestanete moliti, kao da prestanete disati. Mislim da čovjek treba pronaći sebe, da treba pronaći istinu, a istina je u vjeri. Nezamislimo je da možeš vjerovati da je ovo sve bez veze. Svjedočenje vjere je i način življenja, odnos čovjeka prema čovjeku. Mislim, svako može pas, kažemo, može potoniti, ali najgore je od svega ako ostane u blatu. Vjerujem u prvom redu u čovjekoljublje, vjerujem u domoljublje i na koncu u bogoljublje.